Sedmi dani Slavonije u Rijeci još su jednom pokazali da i među Primorcima ima velikih ljubitelja slasnih slavonskih domaćih proizvoda. Najtraženiji su pritom suhomesnati proizvodi, a posebice čvarci. Ja mislim da je tajna u tome što ih je jako malo. Sada su svinje puno mesnatije, znači, i nemaju više toliko masti. Čvarci su slavonski pravi, malo mesnatiji, a razlikuju se od baranjskih koji su nešto duži, a tanji. Čvarci, kuleni kobasice samo su neke od slavonskih delicija, koje se mogu kušati, ali i kupiti na trgu 111. brigade Hrvatske vojske Rijeka. Evo, kupljamo branitelje, male OPG-e, znači sve ono što kuplja jedan male proizvođače, to su proizvođači domaćih proizvoda, od suhomesnatih slavonskih proizvoda, od sireva, kupina, od vina, od tradicionalnih proizvoda, košaraštva, cvjećara, znači sve ono što malo obiteljsko prirodno gospodarstvo napravi i pridonese. Riječani vole slavonske proizvode, a Slavonci vole Rijeku. Upravo je ta ljubav razlog zbog koje se sajam koroni unatoč održava već 7 godina u nizu. Mi se više ne osjećamo ovdje kao gosti, nego kao domaći, i drago nam je da uvijek kad idemo u Rijeku svi smo nekako veseli. Ja znamo idemo među ljude koji znaju cijeniti dobar domaći proizvod. U kupovinu nije dobro odlaziti gladan, znaju to i organizatori, pa su za svoje posjetitelje pripremili ukusan slavonski čobanac. Što više povrća, znači luka, mrkve, mesa, više vrsta, i paprika je zakon. To je, mi koristimo Marićevu papriku iz Vrbanje, koja je baš original, bavi se čovjek s tim, i baš je i slatka i juta je prava. Jel vole Riječani čoban? Vole, samo ne vole juto. A ja onda ne pravim njima juto, pa eto. A da ne ostane sve na mesu, potrudili su se OPG-ovi specijalizirani za proizvodnju sireva i meda. Imamo jedan, mi smo ga nazvali pajdaški sir. Znači, to je kiselkasto-slavni sir, on je najbolji ovak uz čašica. Koje med Riječani najviše vole? Pa vole sve vrste, ali uglavnom ono klasično, bagrem, cvjetni, kadulja se dosta traži, jel? I medljikovac ili medun, jel, koji je dobar za imunitet, pa sad u ovo vrijeme pogotovo. Sajam udruge branitelja proizvođača Panonija ostati će otvoren do subote.